Sindikat novinara Republike Hrvatske 26. srpnja uputio je otvoreno pismo premijeru Andreju Plenkoviću. U pismu se poziva da nakon odluke o povećanju plaća najvišim državnim dužnosnicima na dnevni red stavi i poboljšanje položaja novinara i medijskih radnika u Hrvatskoj. Prema izvještaju monitora medijskog pluralizma koji je objavio Centar za medijski pluralizam i medijske slobode, Hrvatska je s Crnom Gorom i Rumunskom ostala u najgoroj visokorizičnoj skupini zemalja po uvjetima rada novinara. Preporuke su poboljšati uvjete rada novinara donošenjem zakonskih okvira koje omogućuju bolje uvjete rada u sektoru i poticanje kolektivnog pregovaranja. U godišnjem izvješću o vladavini prava Europska komisija ističe da u Hrvatskoj nema napretka u jačanju okvira za pravednu i transparentnu raspodjelu državnog oglašavanja i na problem nedovoljne transparentnosti vlasništva nad medijima. Naglašava se i problem utjecaja politike na neovisnost vijeća za elektroničke medije i hrvatske radiotelevizije, a kod HRT-a kritiziraju potencijalni sukob interesa te upozoravaju na ne nepravilnosti u poslovanju koje je otkrila revizija. Također istaknuto je da u Hrvatskoj neki od problema ne rješavaju se sustavno što uključuje klevetu i slep tužbe. Sindikat novinara Hrvatske upozorava i na činjenicu da novinari za rad zarađuju u prosjeku 1043 eura neto mjesečno. Samo u dva javna medija redovito se obnavljaju kolektivni ugovori, dok u privatnim medijima gotovo u potpunosti izostaje socijalni dijalog i zaštita radničkih prava. Gospodine Plenkoviću, pišemo vam ovo otvoreno pismo jer smatramo da bi nakon svih tih postignuća državnih dužnosnika bilo vrijeme da se i ova pitanja rek društvenog interesa stave na dnevni red. U pismu je zaključila predsjednica sindikata novinara Hrvatske Maja Sever.